Hipnoza je dozvoljeno stanje svijesti. Hipnoza je ugodna metoda gdje vaše tijelo je opušteno i relaksirano. Znači, ponovo ću ponoviti, to je metoda gdje je tijelo opušteno. Svjesni um postane pasivan zato što sa sugestijama premostimo kritički faktor koji se nalazi u svjesnom umu. Svjesni um postane pasivan, međutim vi u nijednom trenutku ne gubite svijest. Vi ste potpuno svjesni što se oko vas događa u tom trenutku. U hipnozi vaša čula su dvostruko izraženija nego u svjesnom stanju. Ne biste vjerovali, znači čujete moj sat na ruci kako kuca, čujete sve zvukove oko vas, znači u nijednom trenutku nema gubljenja svijesti. U hipnozi vi ne spavate, hipnoza nema nikakve veze sa spavanjem. Često puta me ljudi pitaju da li će se oni probuditi iz hipnoze, vi ne spavate da bi se probudili. Znači, jedino od čega se možete probuditi, a to je san. Tako da hipnoza nema nikakve veze sa spavanjem. Drugo što bih htjela napomenuti oko hipnoze je to da ljudi obično dolaze i javljaju se sa idejom da će doći da bi ja njima dokazala da ih ja mogu hipnotizirati. Voljela bih napomenuti da je hipnoza stanje dozvoljeno svijesti. Znači, vi trebate dopustiti da se stvari dogode. Hipnoza ovisi isključivo o vama. Ja sam ljudsko biće koje je vladalo metodom hipnotiziranja kako čovjeka, kako mu pomoći da čovjek dođe do hipnotičkog stanja i kako da sa sugestijom napravimo promjenu koju želi. Međutim, ja nemam nikakve moći. Hipnoterapeuti, hipnotizeri nemaju nikakve moći. Znači, to bi značilo da ja sad mogu hodati po cesti i govoriti ljudima spavaš, pucnem prstima i oni bi svi padali na cesti. Toga nema u realnom životu, možda u filmovima, ali u realnom životu to ne postoji. Da je tako, onda bi ja 100% mogla garantirati uspješnost ove terapije. Uspješnost hipnoze i hipnoterapije ovisi isključivo samo o vama. Koliko ćete vi dozvoliti da ja vama napravim promjenu koju vi želite da se vama dogodi. Hoću napomenuti da hipnoza nema ništa nadnaravnog u hipnozi. Znači, to je jedno stanje, opuštenost tijela gdje ste vi potpuno opušteni, ruka vam je mlitava, potpuno ste teški, labavi, on vam postane pasivan u tom trenutku, dominira vaša podsvijest i onda se tu napravi svaka promjena koju vi poželite. Sa ovom metodom može se postići da se oslobodite svih starih traumatskih događaja i iskustva koje vi nosite u vaše podsvijesti. Znači, oslobodite se emocionalne prtljage. To znači da se vi sa ovom metodom suočite sami sa sobom i sa onima što vi nosite u sebi. Jer dok se vi pravite da to nešto u vama ne postoji, dok sve to ignorirate, sve negativni poticaj tih emocija koji su u našoj podsvijesti, oni žive u nama, oni nemaju gdje otići. Oni žive u nama i mi se moramo suočiti s njima. Znači, pod hipnozom vi se suočite sa svim tim emocijama koje su u vama duboko potisnute i na taj način postižete promjenu i cilj koji vi općenito želite postići, jer stare rane su uzrok sadašnje boli. To je već odavno narečeno, to je nešto što svi znamo. Znači, mi se trebamo suočiti s time i napraviti pozitivnu promjenu u podsvijesti koju želite. Podsvijest možete zamisliti kao jedan organski kompjuter
Tu su se instalirali najrazličiti programi, znači od školovanja, roditelja, odgoja, svih emotivnih, sve što smo mi iskusili i doživjeli u životu, onda se promjena radi na taj način da mi sa hipnozom dođemo do svih tih događaja i promijenimo ih u pozitivnim. Ovisi o problemu o čemu se radi i ovisi o tome šta se želi postići, šta klijent želi postići sa hipnozom.